To je ono što sam rekao prije nekoliko dana u Otoku, kad smo držali sjednicu savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Mislim da je važno da javnost shvati da vlada mora brinuti o cjelini. Dakle, tko god dolazi sa pojedinim zahtjevima prema vladi, dominantno zastupa interes jednog dijela zaposlenika. Bili oni iz javnog sektora, bili oni iz državnog sektora. I zato mi nastojimo uvijek vodeći računa o rješenjima o povećanju plaća u pojedinom segmentu, da to što se dogovori sa jednim krugom legitimnih zahtjeva, uvijek, htjeli mi to ili ne, ima svoje reperkusije na drugi. Mi ćemo, nakon što se ova priča zaokružila danas, uvijek biti otvoreni za razgovor sa svim drugim akterima. Ja u ovom trenutku ne vidim nikakve konkretne najave o tome da bi nekakav drugi štrajk ili bilo što slično bilo na dnevnom redu, a svi nadležni ministri, a evo ovdje je potpredsjednik Medved i potpredsjednik Božinović, oni će biti idući tjedan u Zagrebu, radit će normalno i otvoreni su za konzultacije sa svima, dakle vlada najnormalnije radi i želimo uvijek rješenja koja su dobra za naše ljude gdje god oni radili i koji god posao obavljali. To je naš posao i tu smo se, ja moram reći, potvrdili. Je li vama normalno da kao premijer niste obavješteni o tome? Pa gledajte, to je jedna vrlo neobična situacija. Ja nemam utjecaja na to koga predsjednik Republike poziva u Hrvatsku. On ima punu slobodu i pravo da to radi. Ovdje se radi više o tehnologiji tog putovanja. Ja recimo očekujem sada hitnu inicijativu oporbe, da se s mjesta sazove jedna izvanredna sjednica Hrvatskog sabora i da se raspravi ta tema kako je neko bez odgovarajuće diplomatske note koje u ovakvim situacijama obično šalju veleposlanstvo država iz kojih njihovi čelnici dolaze u Hrvatsku i da se detaljno traži očitovanje predsjednika Republike kako je to moguće da mu je gost došao bez da je bio najavljen uobičajenim putem. Je li MUP imao informaciju o tome, zbog prelaska šengenske granice? Ne na ovaj način, ako bi to bilo normalno. Ali pitajte predsjednika. A je li vam